Lijep pozdrav svima koji ste nam se pridružili danas na ovom webinaru Compliance Management, put do poslovne zrelosti uz upravljanje usklađenostima. Ja sam Irena Vdović, voditeljica sam Miracle edukacijskog centra i pozdravljam i profesora Zdravka Krakara koji je evo danas s nama i s kojim smo u suradnji za vas kreirali ovu kratku edukaciju. Pozdrav profesore. Pozdravim Evo, vam također, ne samo vama, nego Krakar iz Siska možda. je. Ja, kroz narednih oko pola sata profesor Krakar će nam pojasniti što je to compliance management, odnosno upravljanje usklađenostima zapravo, zašto je važno da ga kompanije prakticiraju i što se potencijalno može dogoditi ukoliko se compliance management ne primjenjuje. A uz ovaj webinar u suradnji sa Zdravkom i našom dugogodišnjom suradnicom Silvanom Tomić-Rotim razvili smo i sveobuhvatan program compliance management kojeg provodimo u online formatu od 8. do 22. ožujka, dakle evo imamo još vremena i za prijave, a taj program traje 20 nastavnih sati. Sve informacije možete naravno dobiti na našoj web stranici i tamo se naravno i prijaviti na edukaciju. A vi kao sudionici ovog webinara svojom ste prijavom osigurali i popust od 15% na redovnu cijenu te edukacije. Prije nego prepustim Zdravku riječ, evo još par kratkih tehničkih informacija. Ovaj webinar snimamo, bit će objavljen na našem YouTube kanalu, a tamo možete pronaći druge edukativne sadržaje iz različitih područja poslovanja i naravno evo još jednom ću vas uputiti na našu web stranicu kako bi se i detaljnije informirali o svim našim poslovnim edukacijama. Za vrijeme webinara, ukoliko budete imali potrebu postaviti neko pitanje ili podijeliti neku svoju misao, možete koristiti chat, pa ćemo na kraju odgovoriti na vaša pitanja, naravno koliko će nam vrijeme dozvoliti. Zdravko, evo ovaj tehnički dio smo prošli, ja prepuštam sada riječ vama i krenimo sa temom zbog koje smo se danas ovdje i našli. Zahvaljujem još jednom Ireni. Naravno, zahvaljujem i tvrtki Miracle što je zapravo pokrenula ovaj način prezentacije ove toliko važne teme. Naravno, posebno zahvaljujem i svima onim slušateljima i gledateljima koji su se danas prijavili ovo odslušati. Ja ću probati biti dovoljno koncizan u okviru dozvoljenog vremena, budući da se prvi puta pojavljujem na tribini Mirakla. Evo pa samo 2-3 rečenice o meni. Dakle, završio sam, reklo bi se, zagrebački đak, završio i diplomski studij, tehnologiju, poslijediplomski studij na FER-u i doktorat na sveučilištu, interdisciplinarni bio je FER, tehnologija i ekonomski fakultet. Dugo godina sam radio u jednom velikom poslovnom sustavu, sa jednim još kolegom sam vodio informatiku. Ono što me nekako od samog početka privuklo, to je taj kontakt tehnologija, visokih tehnologija i menadžmenta. Pa nekak u mom backgroundu je to moj najveći interes. Kako putem suvremenih metoda upravljanja, osobito one koji su utemeljeni na međunarodnim normama upravljanja, poboljšati poslovni sustav. Dakle, to je siže onog mog interesa. Jedno vrijeme sam radio za Vladu Republike Hrvatske, nakon toga sa dijom kolega sam formirao ZIH, dakle vrlo uglednu danas konzultantsku tvrtku. Ono što možda je nužno spomenuti je FOI, dakle činjenicu da mi je to i matični fakultet na kojem sam 24 godine predavao grupu predmeta. S jedne strane, znači s jednom nogom, kako to volim reći, sam bio na faksu, dakle ono istraživačke aspekte tih novih metoda koji dolaze u primjenu, a s druge strane kroz ih onda realizaciju tih metoda u praksi.
Preskočit ću Hrvatsku akademiju tehničkih znanosti. Sami znate da je to vrh raznih struka. Dakle, meni osobno puno znači kontakt sa osobama do kojih mi je jako stalo i to je to. Idemo odmah na sadržaj, na temu. Priredio sam ovako, 8 cjelina. Mi nemamo vremena u svaku od tih cjelina ući detaljnije, ali barem neke stvari želim reći. Počet ćemo sa rezultatima preliminarne ankete i završit ćemo sa onom temom što zapravo i najavljujemo, to je ova CM Akademija. Da bi došli do toga, znači proći ćemo sav ovaj razvojni put CM-a do današnjih dana. Fokusirat ću se najviše na ove strategije uspostave CM-a i idemo tim redom. Primjećujete da je riječ anketa pod navodnicima. Ona je pod navodnicima zbog toga što kad smo radili zapravo tu anketu, ona nije rađena na način za koji vrijede pravila za uobičajene ankete. Da morate definirati znači pitanja, morate definirati ciljanu publiku, morate znači slijedom toga dobivene rezultate provjeriti, pa onda izračunati pouzdanost, pogrešku i tako dalje. Znači to ova anketa nema, nego je provedena na način da smo radili kroz jedan blok kojeg je ZIH pokrenuo kad je zapravo otvarao ovu problematiku compliance managementa kroz jednostavna pitanja. Recimo, prvo pitanje je bilo razumijete li uopće šta je compliance management? I ponuđeni odgovori su bili da, ne ili djelomično. I drugo pitanje je bilo da li mislite da bi državna uprava, javni sektor, privatni poslovni sustavi trebali uvijek funkcionirati na temelju zakona, standarda, dobre prakse, etike, transparentnih pravila i tako dalje. Mogući odgovori ponuđeni su bili da i ne. Interesantni su rezultati. Oni su vidljivi i na ovoj adresi, dakle također i na adresi ZIH-a u našem blogu, ali idemo odmah na rezultate zbog vremena. Na ono prvo pitanje, razumijete li šta je CM? 8% je reklo da, 42% je reklo djelomice, a 50% je reklo ne. A na ono drugo pitanje, šta mislite da li poslovni sustavi trebaju funkcionirati na temelju legislative, regulative, standarda, internih pravila, 5% je reklo ne, 95% je reklo da. U čemu je paradoks? Jedno i drugo pitanje je isto, samo je postavljeno na različiti način. Dakle, još ću jednom reći da je važno shvatiti okvir ove ankete pod navodnicima i posebno još jednom reći da to nije reprezentativna, ali kada bi neko proveo, dakle ideja da neko to zaista i provede, vjerojatno bi došao do donekle sličnih rezultata. Idemo odmah dalje. Kako je tekao dosadašnji razvoj CM-a? Inicijalizacija bila kad su se pojavili oni veliki problemi vezani za one financijske malverzacije, Enron, World i tak dalje, da ne spominjem te firme za koje znate, i koje su bile zapravo uzrok pojave zadnje te velike ekonomske krize i kada se shvatilo da je nužno pooštriti financijske standarde. Dakle, CM je kao termin nastao u financijskoj industriji, u pravnom dijelu financijske industrije i njegova je na izvjestan način mama. Tu su se pojavili znači i oni standardi i metode kao što je SOX i tako dalje. Dakle, to je opet neka tema za sebe, ali to je bila ona inicijalna kapsla.
Nakon toga, dakle to se dešavalo negdje ranih 90. godina, kasne 80. rane 90. godine, CM se širio dalje u anglosaksonskim zemljama, pa u Njemačkoj, pa se onda dalje širio na druge zemlje i to je bila ova prva faza gdje je zapravo CM se pojavio. No, on se širio ne samo kroz ovaj dio regulatornog compliance vezan za financijsku industriju, nek se širio na druge djelatnosti, na medicinu, na farmaceutiku, na posebno bankarski sektor i postupno i na druge stvari. Treća faza je bila širenje tog pojma prema područjima usklađivanja. Dakle, usklađivanje nije obuhvaćalo samo više onaj regulatorni compliance, nego se proširio i na standarde, na druge aspekte nečeg s čim treba ili bi trebalo obaviti usklađivanje. Ova četvrta faza, za sada ću je preskočiti, ali bi mi trebalo malo više vremena je za objasniti. Ona se može ovako uvjetno nazvati, dakle da je CM dio digitaliziranog sustava upravljanja. Tu još dosta postoji onak različitih mišljenja da li je to faza ili nije, pa evo da ne gubimo vrijeme. Idemo odmah ovdje na današnje stanje, to je ova faza održivosti. Dakle, činjenica da je onaj trokut environmental, social and government, odnosno governance, dakle nešto što je danas područje koje se posebno razvija u ovom dijelu koji je CM. Ako gledamo zapravo šta je CM danas, onda ovako, ovo je zgodna jedna ilustracija, dakle to je radar koji s jedne strane prati ove eksterne uvjete nekog poslovnog sustava, ali i interne. Dešavaju se stalne promjene u regulatornom području, u području tehnologija, nešto ću kasnije reći za ove baš visoke tehnologije vezano za možda umjetnu inteligenciju i za nešto što je kibernetička sigurnost. Dakle, to je cijeli spektar različitih tehnologija koje imaju onda svoje različite aspekte koje nalaze onda svoju podlogu i ovom regulatornom okviru i tako dalje. Dakle, objasniti ovu sliku trebalo bi nam više vremena i to ćemo učiniti kad budemo imali onaj prvi modul. Dakle, nećemo ulaziti u ove druge eksterne faktore, ali možete vidjeti koje one jesu. Rat u Ukrajini, posljedice toga na načine poslovanja, na sankcije koje tu jesu i slične stvari. Naravno, sve to ima posljedice u internom kontekstu, dakle poslovni sustav, njegova vizija, mislija, nije nešto što je betonirano, nego se stalno mijenja. Sukladno tome, dakle, i njegovi strateški ciljevi, organizacija, visoke tehnologije jako utječu na oblik organizacije poslovnih sustava danas, na strateško planiranje, na sve one stvari koje su unutar nekog poslovnog sustava i tu je jedan change management nevjerovatno potreban i zapravo je ili treba biti na sceni. Ako gledamo izvore potreba za CM-om danas, znači već smo dobrim dijelom rekli da je to pravna regulativa, kak je Hrvatska članica Europske unije, znači stalno dolaze propisi, najčešće dakle uredbe koje se preuzimaju onda u nacionalno zakonodavstvo. Tu su propisi regulatora. Regulatori su produžena ruka državne uprave, najčešće formirani temeljem posebnog zakona gdje je
Znači, država prenijela na regulatore dio upravnih nadležnosti za određena područja. Pa znamo koji jesu, ovdje su neki od njih, oni imaju zapravo i velika ovlaštenja u okviru onog svojeg dodijeljenog resora, mogu donositi propise iz svog područja, davati dozvole, uskraćivati te dozvole i slične stvari. Tu su dakle industrijski standardi. Standardi struke su jedna od temelja svake struke. I svaka struka ima svoje strukovne standarde. Tu su i standardi sustava upravljanja i tu su dakle i drugi izvori, evo licence, dozvole koje sam malo prije spomenuo, koje vam mogu biti dodijeljene, ali isto tako mogu biti i zapravo usklađene ukoliko se ne pridržava te pravila koje je regulator postavio. Dakle, ovo je naše gledanje danas, šta je CEM, suvremeni CEM. Sad, koje su njegove posljedice? One su najuočljivije u području raznih kazni ili sankcija. Dakle, ukoliko u nekom propisu su one predviđene, onda svaki poslovni sustav itekako vodi računa o tome da ne plati kazne koje su tim propisom predviđene. Međutim, tu je sad i cijeli niz drugih posljedica, od financijskih šteta, od niske kvalitete proizvoda, od reputacijske štete, niže razine upravljanja, etičkih problema, oduzimanja licenci, dozvole i slične stvari. Sad, kolike se te posljedice u praksi? One su od minornih do ekstremno velikih. Reda veličine, dakle najveće kazne koje je regulator izrekao su bile prema Google, koje ako tak mogu reći, stara mušterija, gdje su njegove kazne reda veličine 7 milijardi eura ili dolara i to opetovano ponavljano, tako da on vodi u ovoj sferi, dakle, posljedica neusklađenosti. Međutim, možda nije poznato, dakle, da su možda na drugom mjestu banke također veliki kandidati za snositi posljedice svojih neusklađenosti i tu su kazne također izrazito velike. Znam, pretpostavljam da se sjećate onog još incidenta sa Volkswagenom, sa onim varanjem na emisijama CO2 i slične stvari. Ericsson, možete kroz statistike gledati različite situacije, recimo ovo je bio jedan uzorak od 1500 tvrtki u Njemačkoj, Francuskoj, Velikoj Britaniji i Švicarskoj. Po zemljama možete vidjeti koliko jesu indicirane razine različitih neusklađenosti, dakle to je nešto što se u praksi redovito pojavlja. Kako je stanje kod nas? Kod nas je stanje različito, dakle postoje ovo područje korupcije gdje je na sceni niz svih onih stvari koje dnevno slušaju, koje nam vjerojatno dižu tlak doslovno svaki dan, ali i do konkretnih regulatora kao što je HNB, gdje na svojim stranicama objavljuje odluke o povredi propisa. To je uvijek vrlo koncentrirano, nije identificirano u detaljima, ali daje jedan predmet. I druge sad stvari, jučer sam našao, recimo, Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja pokrenula je prijavni postupak protiv A1, protiv Telemaha, još nekih zbog povrede načela dogovaranja o cijenama usluga. Dakle, posljedice mogu biti i male, ali mogu biti ekstremno velike. Ovdje je jedan link na kojem to možete promatrati.
ako vas zanima u detalje, a na samom, kad taj modul dođe na red, budemo pogledali ono par case studija, baš recimo kako je to bilo kod nekog od ovih vanjskih, a i možemo pogledati kod nas u ovom našem domaćem ambijentu. Kud se razvija CEM? Ako gledate znači vrlo meritorne izvore tipa Deloitte, Thomson Reuters, Bloomberg, Skillcast, dakle analitičke kuće ili vodeće konzultantske kuće, onda ako se date malo truda i pitate vrlo jednostavnu rečenicu, znači top priorities, CM priorities recently ili u sljedećim godinama. Onda ćete dobiti dakle niz različitih područja CM-a koji kad ih zbrojite se kreću negdje oko od njih 20-ak. Ja sam napravio presjek tih područja i došao sam do ovih negdje 10-ak koji se pojavljuju zapravo bez obzira na izvor procjene prioriteta za sljedeće godine. Tu je poslovni model. Dakle, da li je poslovni model predmet CM-a? Po ovom gledanju koji zastupamo, odgovor je da, jer se poslovni sustav stalno mijenja, dakle, kao što smo već rekli, u svojoj viziji, misiji, vrijednostima i strategijama, organizaciji poslovnih procesa i može biti pitanje, ok, koji su te kriteriji uspješnosti poslovnih sustava? Oni se mijenjaju. Dakle, od onih klasičnih financijskih ugrađenih u bilancu do relativnih kolika je nečija ekonomičnost i djelotvornost do ovih dalje za društveno odgovorno poslovanje, za business agility, za nefinancijsko izvještavanje i slične stvari. Dakle, naš stav je da je poslovni model sigurno dakle, područje CM-a. Već smo spomenuli da ovaj legal i regulatory compliance na izvjestan način ili mama ili tata, ovisi s koje strane gledate, cijelog CM-a i on je nezaobilazni u svoj toj priči i na sceni je tsunami propisa. Negdje u 10 godina broj propisa je povećan 750%. Nove tehnologije donose nove zahtjeve za novim regulatornim dokumentima i nešto o tom ćemo kasnije reći kad dođemo do kibernetičke sigurnosti, odnosno AI-a. Dakle, regulatorni compliance je u svakom slučaju dio CM-a. Kibernetička informacijska sigurnost, incidenti, business continuity, dakle, apsolutno je dio CM-a. Sve ovo što se dešava, čiji smo sudionici, to potvrđuje. Dakle, sav ovaj cyberspace, priča je počela tamo radnih 69. godine, konkretno sa onim projektom ARPANET u Americi, kad su na jednom sveučilištu povezali 2 računala. 70. godine su povezali 4 računala na 2 različita sveučilišta. Od tada broj, dakle, tih povezivanja računala u mrežu, nešto što danas nazivamo kibernetički prostor, ide eksponencijalnom linijom. Nisam siguran da bi bio u stanju procijeniti koliko je računala danas spojeno u kibernetičkom prostoru. Preko milijardu, više od toga, dakle možemo o tom samo spekulirati, ali nastao je zapravo kibernetički prostor i mi danas zapravo kad gledamo i podatke sad koji se nalaze u tom kibernetičkom prostoru, broj podataka također eksponencijalno raste i
u krajnjem slučaju vrlo česti slučaj da mi ni ne znamo gdje su naši podaci u tom cyberspaceu i naravno da su opasnosti tu dramatično velike i tu se dešavaju izrazito velike promjene već duže vrijeme, a posebno ovo vezano sada za ovaj dio oko kibernetičkog ratovanja, same činjenice da je tu dakle izrazita potreba da i ovo područje bude sastavni dio CM-a. Ne dozvoli nam vrijeme da uđemo možda u neke detalje vezane sada za upravo situaciju koja se dešava. Dakle, pred par dana je stupio na snagu ovaj novi zakon o kibernetičkoj sigurnosti koji je doneo, dakle, kao posljedica primjene NIS2 direktive u Hrvatskoj, koji je doneo nevjerovatno veliki broj novih obaveza sa ovog aspekta kibernetičke sigurnosti i dakle stvari koje će se dešavati izrazito dominantno i biti će fokus CM-a u sljedeće vrijeme. Teško mi je procijeniti godina, ali sigurno sljedećih nekoliko godina, iako je zakon na snazi, odnosno prelazni period je i za kad od iduće godine se mora i primjenjivati. Ja? Ovo područje brajberija, korupcije, prevare opet je područje za sebe. Kad dođemo do modula o kojem ćemo obrađivati, to područje reći ćemo puno više. Ako se gleda zapravo definicija pojmova šta se pod tim podrazumijeva, onda u međunarodnom pravnom sustavu ne postoje jedinstvena definicija, postoje različite klasifikacije, tako da vas to u prvi trenutak kad se s tim dijelom susretnete može zbuniti. Ali ako idemo dalje, područje recimo samo brajberija je izrazito kod nas aktualno. Često čujem pa korupcija je prisutna u svim zemljama. Jest, ali postoje zemlje gdje je ona niska i gdje je razina korupcije do 1% GDP-a, do ovih izrazito visoko koruptivnih zemalja gdje je to više od 15%. Hrvatska je lider u korupciji u zemljama Europske unije. Naša razina korupcije 13,5% GDP-a. Sada znamo koliko je naš GDP. Ako to pretvorimo u nekakve eure, onda začas dođemo do one priče koliko se godišnje zapravo kroz korupciju ukrade Peljeških mostova. I sad da ne idemo u detalje, vrlo intrigantno i vrlo sklisko područje. U tom kontekstu zapravo treba promatrati zviždače. Oni su jedan od mehanizama, od alata za prijaviti nepravilnosti. U ovim zemljama kod kojih je niska razina korupcije, već je duga tradicija u prijavljivanju nepravilnosti. Ako se gledaju statistike, tu sam naveo jednu od mogućih statistika, možete to pogledati za svaku godinu. Iz različitih izvora se publiciraju različita izvješća. Statistike gdje možete vidjeti, znači, i po izvorima i po zemljama, prema oblicima detekcije. Dakle, zviždači su nešto što je po logici stvari osobe koje u vlastitoj poslovnoj sredini su prve u stanju identificirati različite oblike nepravilnosti i sasvim je normalno i poželjno da se takove stvari onda prijave kako bi se stvari poboljšale.
Neću, preskakat ću dakle, svaku aluziju na politiku, neću spominjati imena, ali ne mogu spomenuti, ne znam, dakle, slijedom Europske direktive o zaštiti zviždača, Hrvatska je donijela zakon o zaštiti prijavitelja nepravilnosti i ako se gleda, dakle, u pravnom smislu, onda imate sve zapravo podloge da to funkcionira kod nas. Ako gledate praksu, praksa je više no tvrda. Preskočit ću AP i sad sve ovo što se dešava oko činjenice da postoji opasnost da se tu stvari dramatično promijene na gorje. Bez obzira na činjenicu, znači da je u svijetu normalno i po ovim statističkim izvorima proizlazi da negdje 42% svih nepravilnosti dolazi iz vlastitog okruženja. Ljudi koji rade u poslovnom sustavu u kojem rade, eksterni auditi otkriju svega negdje oko 8% nepravilnosti, interni auditi tu su negdje do 12%, dakle dominantni dio su upravo u identifikaciji različitih nepravilnosti zviždači. Upravljanje privatnošću, GDPR je, dakle, znam da vam je to tema koje ste sigurno se i naslušali zadnjih 5 godina, sad je već 5 godina kako se ova uredba primjenjuje. Tu ne mogu ne pohvaliti našu Agenciju za zaštitu osobnih podataka koja je vrhunska ustanova koja to izrazito dobro rade. Na njihovim stranicama možete vidjeti, dakle, sve one stvari koje je neko prijavio ili je agencija napravila inspekcijski nadzor i stanje u praksi. Digitalizacija kao područje CM-a nezaobilazna. Dakle, na sceni su ove disruptivne tehnologije. Prije svega to je znači Internet of Things, ali ono što nas posebno zanima, dakle, to je područje ovdje umjetne inteligencije, koje dovodi do toga da zapravo je tek za očekivati tu jednu eksploziju događanja koje će se sigurno desiti. Vodeće tehnološke zemlje su Amerika i Kina. Europska unija se pojavljuje kao vodeći entitet koji pokušava zapravo riješiti ili barem postaviti okvir za pravne aspekte nečeg što je umjetna inteligencija. Događaji se dešavaju od negdje 2018. ali izrazito su ubrzani u ovo zadnje vrijeme. Dakle, 21. je Europska unija pokrenula donošenje pa usvajanje akta o umjetnoj inteligenciji. On je prošao sve organe koje prethode usvajanju u samom parlamentu i to će se sada uskoro desiti, znači da ćemo imati opet jedan od krupnih dokumenata koji ćemo morati integrirati u naš pravni sustav, a područje je toliko sklisko da nekakav vremenski horizont za umjetnu inteligenciju nije viši od 6 mjeseci. Ako se gleda dalje šta je predmet CM-a, onda je to informacijska imovina također. Informacije su danas digitalni energent. Stanje u praksi je takovo da su dosta ovako frapantni podaci. 80% podatkovnog fonda nekog poslovnog sustava koristi se za poslovne transakcije. 75% podataka uopće se ne koristi za poslovne analize. 80% podataka je nepouzdano. Više od 80% naših poslovnih sustava ne prepoznaju informacijsku imovinu kao svoj digitalni energent i opet priča za sebe. Dakle, tu se također dešavaju vrlo krupne stvari i ovo područje po našem je također sastavni dio CM-a.
Održivi razvoj, ovako malo što se prioriteta tiče, da s tim i zaključim, je nešto što nas je dočekalo, sve ove klimatske promjene, CO2, potreba da se proba tražiti ravnoteža između ono što je razvoj društva, što je zaštita okoliša i gospodarstvo. Dakle, priča koja ima veliku dubinu i ona se dešava već dosta dugo. Dovela je do društveno odgovornog poslovanja, pa do nečeg što je takozvano nefinancijsko izvještavanje. Dakle, nisu samo financijski aspekti nekog poslovnog sustava važni za procjenu kvalitete poslovnog sustava, nego se pojavljuju zapravo i svi ovi aspekti. O tom potom kad dođe vrijeme. I tu sad sasvim za kraj što se tiče ove točke, znači pojavljuje se jedna potpuno nova potreba za upravljanje rizicima. Rizici su uvijek funkcija prijetnje, posljedica i nečeg što je ravnoteža između rizika i compliance-a. Risk management je dugo na sceni, ali ovakav pristup koji donosi CM danas zahtijeva dakle snažni razvoj i novih frameworka i savršavanje postojećih standarda upravljanja rizicima, postojeće prakse i to je nešto što je nezaobilazno u svemu tome kad govorimo o CM. Sad, s jedne strane imali smo ovih 10-ak područja, a s druge strane pitanje, ok, a kako odabrati ona područja koja doista ne možete objektivno ići, otvoriti front u svih tih 10 ili 20 područja, trebalo bi ići nekakvim redom. Red određuje upravo ovaj način procjene rizika i na samoj edukaciji to ćemo preći. Dalje, pomalo ovako za kraj, možemo postaviti pitanje, ok, a kako uspostaviti CM? Postoje različiti putevi, dakle, kojim putem krenuti, nije sasvim lako. Mogućnosti su različite, od onog snađi se, Vlada je donela onu svoju odluku o obaveznom uvođenju funkcije praćenja neusklađenosti 2019. godine i kaže sad dosta ovako malo pomiješano da je tu i nepravilnost i antikorupcija i znači tu su lingvističke dosta gimnastike na sceni, ali uopće ne kaže kako to napraviti. Ta odluka vjerojatno i ne mora to reći, ali je postavljeno pitanje, dakle, za one ljude koji se tim bave, da znaju koje su uopće mogućnosti, tako da ovaj snađi se pristup je jedan od mogućnosti i donekle iz edukacija koje smo držali za neke javne tvrtke smo vidjeli zapravo kako je stanje. Osoba pita ovako, ok, sve ste to lepo ispričali, ali sad jel nam možete dati 1, 2, 3 obrasca po kojem bi mi mogli napraviti znači upravljanje usklađenosti u našem poslovnom sustavu. To je ovaj princip snađi se. Koncept compliance management programa je legalan, dakle nije temeljen na nekim međunarodnim normama, nego na nečim što je doktrina upravljanja, kvalitete upravljanja jednim poslovnim sustavom. Dakle, jedan Mercedes-Benz koristi upravo takav pristup. ISO je doneo ovu normu 37301 21. godine. Moguće je primijeniti tu normu kao silos pristup, dakle CM se može uporabiti kao jedan od sustava upravljanja, međutim isti taj standard vam omogućava da ga koristite kao nešto što bi mogli ovako nazvati all-in
one ili ljepilo pristup gdje svoje pojedinačne sustave upravljanja zapravo možete integrirati u jednu upravljačku platformu, strategiju. To je ovaj dalje GRC, Governance Risk Compliance pristup, to je prilagođeni, kombinirani pristup, to je agilni CMS, dakle mogućnosti su različite. I kako odabrati, kako stojim s vremenom? Znači, malo smo probili vrijeme, ali možemo. U svakom slučaju, dakle, postoji problem odabira odgovarajuće strategije, što je poslovni sustav što ima višu razinu zrelosti svog CM-a, to ima veći poslovni učinak o tom potom kad dođemo do tog modula. Znači, ova akademija je pokrenuta upravo zbog toga da poraste spoznaje o potrebi CM-a i promjeni postojećeg stanja. Ponudili smo izvesti ovih 5 modula. Kolegica Silvana Tomić-Rodin i ja bi to izveli ovako po modulima kao što je objavljeno i evo, hvala vam na pozornosti što vas je privukla ova tema i tu ako sam u stanju, imam vremena, ako je kroz chat došlo kako pitanje, stojim na raspolaganju. Hvala vam lijepa. Hvala Zdravko na svim ovim vrijednim informacijama i evo što smo zagrebali u temu compliance managementa i dobili uvid što to je, naravno detaljnije i na samoj edukaciji. Ima nešto komentara u chatu, no koliko sam primijetila nema pitanja, evo možete i vi dok ja se obratim polaznicima malo pogledati pa i prokomentirati. U svakom slučaju evo ja ću staviti također u chat i poveznicu na našu feedback formu, pa vas molim minutu vremena evo da date i vašu povratnu informaciju zadovoljstva sudjelovanja na ovom webinaru. Također nakon webinara ćete na vaš mail zaprimiti i poveznicu na snimku ovog webinara kao i prezentaciju i sve i više informacija o samom programu Compliance Management Online, evo kako je već i Zdravko ovdje vam pokazao, a nemojte zaboraviti i iskoristiti svoj popust od 15% na redovnu cijenu programa. Također vas pozivam da popratite i našu web stranicu www.miracle.hr kao i naše društvene mreže Facebook, LinkedIn i YouTube gdje možete pronaći i više informacija o našim edukacijskim programima i o onome što radimo. Još jednom hvala Zdravko, hvala svima na sudjelovanju i vjerujem da ćemo imati prilike ponovno se družiti. Hvala i vama, Irena i Miracle i naravno i svim polaznicima koji su odslušali cijelu ovu priču koja se zapravo tek pojavljuje u ovom kontekstu kako to ZIH širi. Hvala još jednom i srdačan pozdrav. Lijep pozdrav.